Šta je DMT? Zašto je zovu duhovna molekula? Mit, stvarnost ili zabranjeno područje? Kao i uvijek, pokušat ću dati odgovore na drugačiji način iz drugog kuta gledišta. Dimitiltriptamin, također poznat kao DMT ili N,N-dimitiltriptamin, je triptamin koji se prirodno javlja u ljudskom tijelu. Stvara se u vrlo malim količinama tokom normalnog metabolizma preko enzima triptamin N-metiltransfareza. DMT je halucinogen koji ima učinak stvaranja psihodeličnog iskustva koje obično traje između 30 i 45 minuta. DMT je klasificiran kao teška droga i ne koristi se u medicinske svrhe. Ovako to objašnjavaju farmaceuti i doktori medicine i to trebate znati prije nego li krenemo na bit teme, a to je ono najvažnije što ljudi vide pod utjecajem DMT-a i zašto je strogo zabranjena njena proizvodnja. Američki doktor Rick Strassman izvodio je istraživanja vezana uz djelovanje DMT-a na ljude i zaključio sljedeće. DMT, koji je inače prvo proizveden sintetičkim putem u laboratoriju, spada u najjaču vrstu halucinogenih droga i pazite sada ovo, a nalazi se u skoro svim biljkama i životinjskim vrstama, uključujući i ljude. Taj neurotransmiter je halucinogen i kada se uzima u većim dozama, kod 90% ljudi izaziva pozitivne halucinacije. Šta vide ti ljudi? Po riječima dr. Strassmana, taj postotak ljudi, bez obzira sa kojeg kontinenta dolazili i kojeg spola ili rase bili, govore identične spoznaje. Dakle, vide energijska bića poput duša, zatim bića poput anđela i vanzemaljaca, ali i neka bića poput mehaničkih vilenjaka koji ih dočekuju sa poštovanjem i ljubaznošću. Duhovno ih savjetuju i daju im spoznaje o raznim znanjima. Ta bića im preporučuju da ih češće posjećuju i daju im pristup njihovom svijetu. Nakratko da spomenem da doktori prema istraživanju smatraju da se DMT proizvodi u epifizionalnom dijelu mozga i to u manjim količinama. Kada pogledate presjek epifize, on odgovara prikazu Horusovog oka kojeg su stari Egipćani običavali slikati na sarkofazima, zidovima raznih hramova i grobnica, ali i oko svog oka u obliku šminke. Horusovo oko štiti i žive i mrtve od zlih sila i liječi bolesne, ali i povezuje sa svijetom duša. Dakle, to da zaključiti da su drevne civilizacije znale za DMT i gdje se stvara, te njegovu ulogu u ovome svijetu. Kečua indijanci sa područja Ekvadora koristili su ayahuasku, halucinogeni biljni napitak koji se od davnina koristi među šamanima i u prijevodu taj napitak znači duša predaka. Šamani imaju ritual čišćenja organizma prije konzumiranja ayahuaske kako bi što bolje primili poruke sa one strane, jer kako i dr. Strassman tvrdi u svom istraživačkom radu, 10% ljudi iz eksperimenta su imali strahove i vidjeli su neka zla bića. Dr. Strassman to povezuje sa otpornošću nekih ljudi na opijate.
Znate i sami kako neki ljudi dobro podnose alkohol, a neki se opiju sa malim količinama i da svaki čovjek uz opijate se drukčije ponaša. Netko je sretan, a netko depresivan, netko je miran, a netko je agresivan. Dakle, moram uzeti u obzir da ima i duševno bolesnih ljudi kojima je bilo koji stimulans okidač za njihove paranoje. No tih 10% ljudi nećemo ovom prilikom. Šta se dogodilo da ljudi koji koriste DMT vide svi isto? Ima i drugih droga, ali one ne izazivaju takve vizije, odnosno svaki konzument supstance vidi nešto drugo, ali ne i kada koristi DMT. No DMT je strogo zabranjen proizvoditi bilo gdje u svijetu. Pitam se zašto? Za druge droge raznih vrsta sve vlade svijeta gledaju formalno da zabrane, a negdje poput Portugala su dozvolili i teške droge, ali ne i DMT. Možda jer pokazuje svijet onakav kakav je, a taj svijet je svijet besmrtnih duša u koji mi pripadamo. Pa ako bi svi masovno otišli u bolji svijet, tko bi ostao i zašto na ovom svijetu, u ovoj dimenziji? Sa kojom svrhom? Da li smo namjerno zarobljeni u ovoj dimenziji, a DMT na biokemijski način kida te, nazovimo lance, koji nas drže u ropstvu nekome? Mislim da je taj netko ili nešto namjerno onesposobio DNK spirale, jer koristimo samo dvije DNK spirale, dok 10 nazivaju junk, otpad DNK. Međutim, nikada ništa u svijetu oko nas nije stvoreno bez razloga. Nije. To bi bilo suludo, a osim toga otpad nije funkcionalan i odmah biva izbačen kao nepotreban. Dakle, radi se o namjernom onesposobljavanju našega tijela kako ne bi bili u potpunoj funkciji. Ali zašto? Meni na um prvo pada da nekome zbog nečega ovdje služimo poput robova, jer i sami svoju vrstu dovodimo u ropski odnos, a to smo od nekoga morali naučiti. Drugi razlog je taj da postepeno evoluiramo uz pomoć izvanzemaljskog bioinženjeringa kako bi se tijelo priviklo na okruženje, ali i duše koje bi trebale ući u tijelo kao kontejner također moraju prilagoditi svoju frekvenciju, frekvenciji fizičkog tijela. Dakle, sjetite se indigo i kristalne djece. Ima ih dosta i ako znate za koje, porazgovarajte sa njima i vidjet ćete koliko su izuzetno obdareni intelektom i da ih zanima posve nešto drugo od većine ljudi. Dakle, stječem dojam kako se namjerno držimo u neznanju i kako se na sve načine pokušavamo spriječiti u otkrivanju prave istinske svrhe postojanja naše vrste. Kada bi to znali, ovakav društveni poredak ne bi bio više održiv, zar ne? No idemo još malo o djelovanju DMT-a. DMT doslovno prožima onostrano i savija vrijeme i prostor. Nakon 8 do 15 minuta pod utjecajem DMT-a možete imati osjećaj da ste satima ili čak danima u onostranoj dimenziji. Ponavljam, 90% ljudi promijenilo se na bolje i otkrili su mnogo važne spoznaje. Slično vam se dogodi prilikom kliničke smrti, kada se također oslobodi DMT i pokazuje vam put u onostrano.
svjesni, inteligentni i pošteni nisu poželjni ovom društvenom uređenju, jer niste prikladni za manipulaciju bilo koje vrste. Zato vas drže podalje od DMT-a, a od drugih droga ne. Druge droge vas čine ovisnim u ovom uređenju. Razmislite o ovome, neka vas ovaj video potakne na istraživanje i ove, ali i drugih tema. Možda dođete do još fascinantnijih otkrića, a do tada znajte, vi ste besmrtni i ovdje ste da otkrijete svrhu svoga postojanja. Vi ste kreatori i budite toga svjesni. Činite dobro, iako je dobro teže činiti, ali je jedini ispravni put u vašu višu dimenziju postojanja. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!